U ovom videu ću objasniti kako izrazati tekst ili napraviti neki kao screenshot u malo manje užeg teksta. Odemo ovdje pod search i kliknemo snipping tool. Ako, na, ako nije na engleskom onda piše alat za izrazivanje. Znači snipping tool. Ovdje biramo mod kakav ćemo oblik. Free form, slobodan oblik rectangular, znači kao kvadrat pravokutnik, pravokutnik i Windows snip ili full screen, ili ako ćemo cijeli screen. Ja sam kliknula rectangular jer ja želim ovdje ovaj neki recept i tu želim znači samo sastojke izrezati. Kliknem new i ovdje sastojci. Idem pod sastojke. Znači označim evo, sastojke, samo sastojke, označim ne pripremu. I evo, izdvojilo mi je sastojke i sad idem pod file, file, save as i stavim na desktop, recimo promjerim naziv, napišem, sastojci. Sastojci. Evo ga, napišem sastojci. I kliknem save na desktop. Evo sad smo zatvorili i sad imamo spremljeno ovdje na desktopu ili radnoj površni sastojci. Kliknemo da se otvori i imamo ovo izrezano. Evo ga, tako možete i s manjim dokumentima, veće, znači ako želite nešto izdvojiti, neku sliku, tekst ili nešto. To je to.